Blockade the movie squad opet u akciji, Ermin, Bojan, Alex, pozdrav iz kina. Je, opet idemo gledat domaći film, ovaj put najuzbudljiviji naslov godine, Ustav Republike Hrvatske. Najseksi ime koje ste ikad čuli za neki film. Da, redatelj Rajko Grlić, par domaći scenarista među njima i... Ante Tomić, očekujem dobar tomićevski humor i sarkazam. Ili loš hrvatski humor, što je moje očekivanje, ali obzirom da Ermin platio karte, idemo u kino. Ja očekujem malo poznat ove starije u dvorani i vidjeti kako je to bilo u njihovo vrijeme. Evo. Neko, tetu Milf. Bok. I evo nas nazad, film pogledan, ima čak ocjenu na IMDb-u, što ne bi čovjek nikad rekao da će se dogoditi za hrvatski film, i dobra je, 7.2. Ja ću samo reći da ovaj put film o ustašama i partizanima je totalno došao na jedan novi level, gdje je ovaj put ustaša homoseksualac, transvestit koji full mrzi Srbe. Znači... Razbijene predrasude, hrvatski humor stvarno nekad može biti dobar. Nisi rekao ni riječi, čak ni onda u 7. razredu kad si ušao u moju sobu i zatekao me obučenu u mamin veš. Aj! Još jedna razbijena predrasuda, nisam nikad mislio da ću u životu reći sljedeću rečenicu. Pogledao sam dva za redom dobra hrvatska filma, prvo ZG 80, sad Ustav Republike Hrvatske, a nakon toga Oskari. Evo, ne znam. Ja ću samo pohvaliti glumu, Nebojša Glogovac. Naklon do poda, kako je dobro frajer odglumio žensko. Ako mi još jednom netko kaže kao tvoje lice zvuči poznato, joj kako je Keđo bio dobra, Ariana Grande, frajeru nisi ti ništa vidio, pogledajte Ustav Republike Hrvatske. U filmu stvarno sve super, osim te mržnje koju ja inače ne mogu baš tak dobro prožvakat. Odvratni su neki momenti u kojima se ta mržnja pojavljuje, ali opet iz nje proizlazi humor, pa kao ajmo reći da je okej. Okay. Ali film podsjeća na taj jedan dio Hrvatske. To je baš jako ružno. I doživjeli smo nešto što od Bojana nikad nismo doživjeli tokom gledanja filma. Gospodine Maja, vi ste jedna pristojna žena. Da, inače nisam tip koji... kojem kao, ne znam, kad neko plače pa je tebi kao malo se stegne srce i to sve, ali valjda to do hrvatske glume. Ja to nisam doživjela na taj način, ja sam doživjela da ovdje je jako dobro napravljena zapravo karikatura hrvatskog društva. Znači ono, genijalno. Od toga da ima jedna nenormalno bolesna scena u kojoj ta ista gej osoba obučena u ženu bdije nad svojim ocem koji je obučen u uniformu Ante Pavelića. Znači, kaj se tu događa, koja salata, a presavršena. Van! Vi ste korov. Zato što sam Srbin? Da. Ostalo znate i sami da tako misli većina Hrvata. Mali heads up za sve vas koji mislite ići u kino poput nas. Nećete biti kao da su roditelji s vama, nego kao da su vam djedovi i bake s vama u kinu. Znači, bili smo najmlađi u kinu. Prosti godina, 66, kao bili smo u dvorani sa svim ljudima koji su zapravo pisali Ustav Republike Hrvatske. Ono kad ti neugodno uopće išta priča, da ćete svako opomenuti kao da ti je deda, kao nima to tako. Sad znamo kako je zla kad penzići imaju popust u kinu. Evo, uglavnom za kraj, ja bih samo htjela nadodati da treba ući u Ustav Republike Hrvatske, da Ustav Republike Hrvatske mora biti opća kultura svim Hrvatima i Hrvaticama. Građanima i građankama. Da. A manjine? Sorry Ermine, znači svi koji žive u Hrvatskoj, pogledajte Ustav Republike Hrvatske. E, a sad za sami kraj ocijenit drugi za redom dobri hrvatski film koji smo pogledali, Ustav Republike Hrvatske, po mom, 7, solidna, čvrsta. Tako Ermin ocjenjuje dobre filmove, 7. 8. U mom slučaju 9, stvarno sam se oduševio, iako nisam očekivao, film je stvarno super. I neka srednja ocjena je 8. Ili je? Je, da. Bravo, matematičan, bravo. Ja sam fakat išla u matematičku. Znam, da. To je to, hvala na pozornosti. Movie Squad, vidimo se opet idući tjedan. Bok, čao. A sam fakat išla u matematičku. Znam. Tim gore. Punim se. Tim gore.